Gospođa Dubravka je 45 godina pušila jednu do dvije kutije cigareta na dan. U posljednjem razdoblju zdravlje joj je bilo narušeno zbog različitih plućnih bolesti. Odlučila je krenuti u školu za nepušenje jer je shvatila da je ovisna. Kad sam došla prvi put na prvi pregled, onda sam doktorica me zamolila da samo malo pričekam. I ja razmišljam o tome kako sam ja došla tu prestat pušit, sve upijam, čitam ove panoje, tu sve, i iziđem van i zapalim cigaru. Dakle, dok sam pušila tu cigaretu, razmišljala sam, Bože, pa ja sam došla tu da prestanem pušiti, a sad pušim, ali eto, to je to. Posljednju cigaretu je zapalila prije 9 mjeseci, na rođendan njenog muža, nepušača. Tada je u školi za pušenje govorila i svom sinu, koji je bez pohađanja škole također prestao pušiti. Kaže da je ponosna. Dobiti alate, kako se boriti, što napraviti u tim trenucima, kako se postaviti. Jednostavno, naučite to i date sebi riječ, date grupi riječ da nećete pušiti. Tu se, ono, svi zajedno smo, mjerimo svaki dan, pa onda pomažemo onima koji su zaglibili, zapalili, pa eto, to mislim, razgovori među nama, pa aj daj, ma možeš ti to, znate ono kako ide. Podrška, jedna podrška od grupe. I to vas nosi dalje. Program dnevne bolnice za ovisnost o duhanu traje mjesec dana po nekoliko sati dnevno. Za to vrijeme su pacijenti na bolovanju. Nakon završetka škole za nepušenje, pacijentima su na raspolaganju grupe podrške i kontrolni pregledi. U samom programu sudjeluje veći broj stručnjaka, dakle osim psihijatara i viših sestara, imamo i internistu, imamo nutricionistu, imamo radne terapeute, psihologe, socijalne pedagoge. U trenutku izlaska iz programa do 90% ljudi su nepušači. Na razini 6-mjesečne abstinencije, što se smatra već nekom duljim periodom abstiniranja, imamo 37% nepušača, a to je zapravo otprilike 10 puta više nego kada ljudi pokušavaju sami prestati pušiti. Prema podacima iz 2019. u Hrvatskoj puši 38% odraslih. Najviše pušača ima u dobnoj skupini između 25. i 35. godine života, njih 44%. U Hrvatskoj se od 2003. godine obilježava dan nepušenja sa ciljem podsjetiti javnost na štetne posljedice pušenja. U Zavodu za javno zdravstvo zabrinuti su zbog porasta uporabe e-cigareta među mladima. Koristi ih 13% učenika u dobi od 16 godina. I trendovi pri klasičnom pušenju nisu dobri. Mi smo i dalje na visokom, među prva tri mjesta što se tiče pušenja mladih, ako uspoređujemo sa ostalim europskim zemljama. Znači, ti podaci su i dalje poražavajući. Svjetski dan nepušenja se obilježava 31. maja. Zbog pušenja u svijetu godišnje umre 8 milijuna ljudi. Gašper Lubej, Al Jazeera, Zagreb.